Joseph Murphy, Snaga podsvijesti. Prva strana 3. kasete, strana 81. Subjektivno vjerovanje i što ono znači. Sjetimo se stava da je subjektivni, odnosno podsvjesni dio čovjekovog uma jednako podložan kontroli vlastitog objektivnog, zapravo svjesnog dijela uma, kao i sugestiji sa strane. Otuda slijedi da se bez obzira na objektivno vjerovanje, podsvijest uvijek nalazi pod kontrolom sugestije, te svaka želja ima priliku biti ispunjena ukoliko postoji aktivna ili pasivna vjera. Vjera potrebna za duhovno iscjeljenje je često subjektivna vjera koja nastaje, odnosno koja se rađa nakon prestanka aktivnog suprotstavljanja objektivnog ili subjektivnog dijela uma. Za tjelesno iscjeljenje je poželjno zajedničko postojanje i djelovanje svjesne i podsvjesne vjere. S druge strane, njihovo zajedničko djelovanje nije uvijek i nužno ukoliko se prepustite stanju pasivnosti i pavši u blagi san otvorite um i tijelo sugestijama sa strane ili vlastitim subjektivnim doživljajima. Nedavno me je neki čovjek pitao kako je moguće da mi je svećenik donio iscjeljenje. Nisam mu povjerovao kad mi je rekao da bolest ne postoji, da je sve to moja mašta. Ovaj čovjek je najprije pomislio kako svećenik podcjenjuje njegovu inteligenciju i pobunio se protiv tako očiglednog apsurda kao što je tvrdnja da fenomen bolesti ne postoji. Ono što je kasnije uslijedilo vrlo je jednostavno. Smirile su ga blage svećenikove riječi, te je pao u potpunu pasivnost. Jedno vrijeme nije ništa govorio niti mislio. Svećenik je čvrstim jasnim glasom više puta ponovio kako mu predstoji iscjeljenje, kako je pred njim život u savršenom zdravlju, miru i skladu. Čovjek je odmah osjetio olakšanje i zdravlje mu se vratilo. Jasno je da je u ovom primjeru na vidjelo izbilo subjektivno vjerovanje pacijenta. Svećenik ga je uveo u stanje potpune pasivnosti i zatim u njegovu podsvijest unio ideju savršenog zdravlja. Dakle, ovdje djeluju dva subjektivna uma. Svećeniku se potom nije suprotstavljala autosugestija bolesnika koja se uvijek rađa iz objektivne sumnje u moć vidara i ispravnost njegove teorije. U stanju pospanosti, omamljenosti, otpor svjesnog dijela uma sveden je na najmanju mjeru, te pozitivan rezultat nije izostao. Drugim riječima, podsvijest bolesnika je lako potpala pod kontrolu svećenikove sugestije i odmah počela djelovati u skladu s tom sugestijom u smjeru iscjeljenja. Liječenje u nenazočnosti. Pretpostavimo da dobijete vijest kako vam se razbolila majka koja živi u drugom, jako udaljenom gradu. Iako je spriječena da bude tjelesno pokraj vas, vaša majka može osjetiti blagodati postupka iscjeljenja pomoću podsvijesti. Stvaralački dio vašeg uma, podsvijest, i ovaj će put obaviti sve što je potrebno. Postupak kome pribjegavate ima za cilj u vaš duhovni sklop unijeti ideju sklada i zdravlja. Ta ideja, dobivši snagu vaše podsvijesti, počinje djelovati i kroz podsvijest vaše majke jer, kao što je već rečeno, u čitavom svemiru postoji samo jedan stvaralački um. Kada se u vašoj svijesti jednom rodi ideja zdravlja, vitalnosti i savršenstva, ona odmah počinje djelovati u cjelokupnom univerzalnom umu. Drugim riječima, pušta u pogon subjektivne sile života koje se iskazuju i kroz tijelo vaše majke, donoseći mu iscjeljenje. Um ne pozna vrijeme niti prostor. Jedan jedini um obuhvaća i vas i vašu majku, bez obzira gdje se trenutno nalazili. Iz toga slijedi da liječenje u nenazočnosti kao pojava suprotna liječenju u nazočnosti bolesnika
ne postoji jer je, kao što je već rečeno, univerzalan opće nazočan i sveobuhvatan. Stoga, nemojte ni pokušavati slati svoje misli, već ih zadržite za sebe. Telepatija u smislu koji joj se danas pridaje ne postoji. Postupak koji radite je zapravo svjesno pokretanje misli. U trenutku kada postanete svjesni osobina, kao što su zdravlje, blagostanje i opuštenost, te će se osobine pojaviti i u iskustvu vaše majke i dat će željeni rezultat. Evo savršenog primjera takozvanog liječenja u nenazočnosti. Nedavno je slušateljica naše radio emisije iz Los Angelesa na sljedeći način pokušala pomoći svojoj majci koja je u New Yorku ležala bolesna od koronarne tromboze. Iscijeliteljska sila doseže do postelje u kojoj leži moja majka. Njezino tjelesno stanje je samo odraz njezinih misli, jednako kao što drveće baca svoje sjenke na zemlju. Znam da ukoliko želim promijeniti izgled sjenki, moram promijeniti i oblike koji ih stvaraju. Moj služi kao veza između majčinog i univerzalnog uma. Zato ću u vlastiti projicirati sliku sklada, cjelovitosti i savršenog zdravlja. Neograničena iscijeliteljska sila koja je stvorila tijelo moje majke i sve njegove organe ponovo prodire u svaki atom njezinog bića i rijeka spokojnosti ponovo teče svakom stanicom njezinog tijela. Liječnici i svi ostali koji dolaze u dodir s mojom majkom nalaze se pod kontrolom iscijeliteljske sile. Snažno se koncentriram na načelo ljubavi i života i znam i uvjerena sam da će se sklad, zdravlje i spokojnost početi pokazivati kroz tijelo moje majke. Slušateljica se na opisan način molila nekoliko puta dnevno i njezina se majka na zaprepaštenje svoga liječnika potpuno oporavila za manje od tjedan dana. Snažna kćerkina misao je dakle oslobodila stvaralačke sile subjektivnog uma, koje su se iskazale kroz tijelo njezine majke u obliku savršenog sklada i zdravlja. Sve ono za što je kćer vjerovala da vrijedi za njezinu majku, istog trenutka je postalo dio majčinog iskustva i dovelo je do brzog oporavka. Oslobađanje kinetičkog djelovanja podsvijesti. Moj prijatelj, psiholog po zanimanju, požalio mi se na bolest pluća. Analize i rentgenski snimci su pokazali nazočnost tuberkuloze u jednom plućnom krilu. Odlučio je svake večeri prije spavanja tiho i odlučno izgovoriti: svaka stanica, živac, dio tkiva i mišića mojih pluća pročišćava se i postaje dio savršenog univerzalnog načela. Čitavom se mom tijelu vraćaju sklad i savršeno zdravlje. Riječi možda nisu sasvim precizno navedene, ali je točna njihova bit. Moj prijatelj psiholog je bio potpuno izliječen za manje od mjesec dana. Rentgenski snimak nije pokazao ni najmanji trag bolesti. Želio sam se upoznati s njegovom metodom i pitati ga zašto je riječi ponavljao baš prije spavanja. Evo što mi je odgovorio: kinetičko djelovanje podsvijesti nastavlja se i tijekom sna. Zato je potrebno podsvijest zaposliti i za vrijeme spavanja. Odgovor mi se učinio vrlo mudar. Pri svemu tome, dok je razmišljao o skladu i obnavljanju zdravlja, svoju bolest nikada nije nazvao njezinim imenom. U svezi toga smatram veoma važnim da o svom problemu ili bolesti nikada ne razgovarate s drugima, niti da mu se u mislima vraćate i nazivate ga pravim imenom. Bolest crpi svoje sokove isključivo iz pozornosti koju joj poklanjate i straha koji pred njom osjećate. Postanite kao spomenuti psiholog, kirurg vlastitog duha, odrežite svoju nevolju kao osušenu i nepotrebnu granu. Vraćate li se neprekidno svom bolu, zaustavljate kinetičko djelovanje podsvijesti, odnosno njezinu iscijeliteljsku silu i energiju. Ispunite svoj duh velikim životnim istinama i krenite u susret svjetlosti.
Nekoliko kratkih savjeta. Utvrdite što je to što donosi iscjeljenje. Imajte na umu da će vas ispravne upute date podsvijesti dovesti do iscjeljenja. Napravite točno određen plan unosa svoga zahtjeva ili želje u podsvijest. Zamislite željeni cilj i potrudite se da ga osjetite kao stvarnost. Budite uporni u tome i rezultat neće izostati. Utvrdite pravu prirodu vjerovanja. Imajte na umu da je vjerovanje misao stvorena umu i da čovjek stvara ono i samo ono što stvori u svom umu. Nema smisla vjerovati u bolest i ono što nanosi štetu. Vjerujte u savršeno zdravlje, napredak, mir i bogatstvo. Plemenite i velike misli kojima preplavljujete svoj postaće ista takva djela. Primijenite moć terapije molitvom u svom životu. Odaberite odgovarajući plan, ideju, mentalnu predstavu. Sjedinite se misaono i emocionalno s tom idejom i ostanete li vjerni takvom mentalnom stavu, molitva će biti uslišena. Uvijek imajte na umu da iscijeliteljsku moć možete osvojiti isključivo pomoću vjere, što znači spoznajući način djelovanja vlastitog svjesnog i podsvjesnog uma. Vjera dolazi samo uz razumijevanje. Neupitno vjerovanje znači da se do iscjeljenja može doći i bez razumijevanja vidarskih sila. Naučite se moliti i za one koje volite, a koji su bolesni. Unesite spokoj u dušu i ideje zdravlja, vitalnosti i savršenstva počet će djelovati pomoću univerzalnog subjektivnog uma u podsvijesti vaših najdražih. Praktične iscijeliteljske tehnike. Inženjer poznaje tehnike i postupke izgradnje mosta ili konstruiranja stroja. Ljudski jednako kao i inženjer, posjeduje tehniku pomoću koje vlada, kontrolira i usmjerava čovjekov život. Prilikom izgradnje velikog mosta, na primjer, glavni konstruktor s razumijevanjem pristupa matematičkim načelima na kojima se temelji zdanje. Nakon toga nastaje misaona slika idealnog mosta preko nekog zaljeva ili rijeke. Treći korak je primjena isprobanih i dokazanih metoda, poslije čega most dobiva svoj oblik i ljudi ga počinju koristiti. Slično tome, postoje tehnike i metode koje svakoj molitvi donose uslišenje. Ukoliko je neka molitva uslišena, mora postojati način na koji se to dogodilo, jer ništa se ne događa slučajno. Živimo u svijetu zakona i poretka. U ovom poglavlju upoznat ćete se sa praktičnim tehnikama oživljavanja i obogaćivanja vlastitog duhovnog života. Molitva, to jest želja, ne smije sličiti na balon koji besmisleno lebdi nošen vjetrom. Svaka želja, svaka molitva mora imati cilj, mora donijeti neki napredak u vašem životu. Analizirajući molitvu, otkrit ćemo da ima veoma mnogo različitih pristupa ovoj pojavi. Knjiga koja je pred vama ne bavi se formalnim, obrednim molitvama koje se koriste prilikom vjerske službe. Taj fenomen ostavljamo onima koji proučavaju religiju kao skupnu pojavu. Nas zanimaju metode osobne molitve koje se koriste u svakidašnjici i to kao pomoć sebi i drugome. Molitva predstavlja uobličenu ideju nečega što želimo ostvariti. Molitva je dakle iskrena želja čovjekove duše. Stoga je svaka želja ujedno i molitva.
Nastaje na temelju najdubljih čovjekovih potreba i otkriva dotad sakrivene težnje. Tehnika zanemarivanja. Cilj ove tehnike je navesti podsvijest da na sebe preuzme zahtjev u onom obliku u kojem joj ga daje svijest. Tehnika zanemarivanja se najbolje primjenjuje u stanju pospanosti. Imajući na umu da duboko u sebi posjedujete neograničenu inteligenciju i moć, smireno pomislite na ono što želite da vam se ostvari, zatim ga lagano također u mislima dovedite do punog zrenja. Zapravo, ponašajte se kao ona djevojčica koja se jako prehladila i koja je imala upalu grla. Neprekidno je i samouvjereno ponavljala: više me ne boli, prolazi. Više me ne boli, prolazi. Bolest je zaista prošla poslije nekoliko sati. Koristite ovu tehniku samouvjereno i potpuno naivno. Podsvijest prihvaća ponuđeni plan. Kada gradite kuću, uvijek ste zainteresirani da se radnici drže arhitektonskog plana. Obraćate pozornost na materijal, birate najbolje drvo, najbolji čelik, najbolju ciglu. Što se događa s vašim duhovnim domom i vašim duhovnim planom za sreću i izobilje? Sva vaša iskustva, svi vaši doživljaji, sve što na bilo koji način ulazi u vaš život, ovisi o prirodi duhovnih cigli koje koristite za izgradnju svog duhovnog doma. Ukoliko je vaš plan pun duhovnih obrazaca straha, briga, tjeskobe i ukoliko ste skloni sumnjama, cinizmu i kritizerstvu, struktura duhovnog materijala koji unosite u svoj dom doći će do izražaja kao nove brige, napetost i osujećenje svih vrsta. Izgradnja vlastite duhovnosti predstavlja ključnu i najdalekosežniju ljudsku djelatnost. Svatko od nas u svakom trenutku gradi svoj duhovni dom, pri čemu misli i mentalne slike predstavljaju plan prema kojem se on zida. Iz sata u sat, iz trenutka u trenutak, misli koje mislite, ideje koje stvarate, vjerovanja koja prihvaćate i prizori koje zamišljate u sakrivenom studiju svog uma, grade vaše zdravlje, uspjeh i sreću, ali i sve ono što se nalazi nasuprot tome. Zdanje o kojemu govorimo je čovjekova ličnost, njegov identitet, njegov čitav i jedini život na zemlji. Zato stvorite novi plan, tiho gradite mir, sklad, veselje i dobru volju. Unesite u podsvijest svoj izmijenjeni plan i on će se doslovno ostvariti. Nauka i vještina istinske molitve. Izraz nauka označava uređeno, sistematizirano znanje. U tom smislu treba imati na umu nauku i vještinu molitve koja se bavi kako osnovnim načelima života, tako i tehnikama i postupcima pomoću kojih se ta načela iskazuju u životu svakog pojedinca koji ih vjerno primjenjuje. Vještina sadrži tehnike i postupke, dok nauka koja stoji iza njih predstavlja točno određeni odgovor stvaralačkog uma na mentalnu predstavu ili misao. Tražite i dat će vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Matija 7:7. Kako piše u Bibliji, dobit ćete sve ono što budete tražili, otvorit će vam se vrata na koja budete pokucali i naći ćete ono što ste tražili. Ovo učenje podrazumijeva postojanje točno određenih mentalnih i duhovnih zakona. Svjesno razmišljanje uvijek dobiva neposredan odgovor od neograničene inteligencije smještene u podsvijesti. Zatražite li kruh, nećete dobiti kamen. Želite li međutim dobiti to što ste tražili, morate tražiti s vjerom. Um se po svojoj prirodi kreće od misli prema predmetu. Dakle, ukoliko se najprije ne rodi misao, odnosno slika,
se neće moći kretati jer neće imati putokaza. Drugim riječima, molitva se kao umni čin najprije mora potpuno i bez ostatka apsorbirati kao slika prije nego što moćna sila podsvijesti ne počne djelovati po njoj. Mora doći u stanje prihvaćanja bez pogovorne i apsolutne suglasnosti. Opisani umni stav trebao bi biti praćen osjećajem sreće i opuštenosti, s obzirom da je u izgledu ostvarenje zamišljene želje. Čvrsti temelj nauke i vještine molitve predstavlja saznanje i uvjerenje da će kretanje svijesti naići na odgovarajuću reakciju podsvijesti, obdarene mudrošću i beskrajnom snagom. Slijedite li navedeni postupak, vaše će molitve uvijek biti uslišene. Tehnika vizualizacije. Najlakša i najočiglednija metoda oblikovanja ideje je njezina vizualizacija, odnosno stvaranje njezine slike u umu. Golim okom se može vidjeti samo ono što već postoji u vanjskom svijetu. Slično tome, sve ono što je moguće vizualizirati u umu, već postoji u nevidljivom svijetu tog istog uma. Svaka slika koja se pojavi u čovjekovom umu je bit onoga čemu se čovjek nada i dokaz postojanja stvari koje se ne mogu vidjeti. Ono što nastane u mašti jednako je stvarno kao i bilo koji dio tijela. Ideja i zamisao su stvarne, dodirljive pojave koje će se kao takve pojaviti u objektivnom svijetu ukoliko se čovjek koji ih je stvorio vjerno pridržava svojih mentalnih načela. Proces razmišljanja stvara trajne utiske. Utisci, sa svoje strane, kroz izvjesno vrijeme dobivaju svoj predmetni oblik, dakle, postaju činjenice ili iskustva u svakidašnjem životu. Graditelj vizualizira tip zdanja koje želi, vidi ga savršeno i potpuno završeno, točno onakvo kakvo ga želi. Mentalne slike i proces razmišljanja predstavljaju kalup iz kojeg se rađa zdanje, lijepo ili ružno, neboder ili katnica. Graditeljeva mentalna predodžba projicira se na papir. Poduzetnik nabavlja odgovarajući materijal i konačno zgrada se počinje uzdizati dok na kraju ne poprimi lik koji savršeno odgovara mentalnom obrascu arhitekte. Uvijek pribjegavam tehnici vizualizacije prije nego što izađem na javnu scenu. Najprije stišam kotače svog uma, kako bi bio sposoban podsvijesti predočiti sve svoje misli i predstave. Zatim zamislim dvoranu i stolice u kojima sjede muškarci i žene, nadahnuti i prosvjetljeni beskonačnom iscijeliteljskom silom, koju svatko od njih posjeduje. Vidim ih kako zrače, kako su sretni i slobodni. Dakle, nakon što čvrsto utemeljim ideju u umu, mirno je preoblikujem u sliku, u mentalnu predstavu. Pritom zamišljam kako ljudi govore, iscijeljen sam, divno se osjećam, odjednom su teškoće nestale, preobražen sam. Ovakvu sliku zadržavam barem 10 minuta, znajući i osjećajući da duh i tijelo svakog u dvorani potpuno ispunjavaju ljubav, cjelovitost, ljepota i savršenstvo. U toj mjeri mi je svijest obuzeta opisanom predstavom, da zaista čujem glasove iz mnoštva koji govore o svom iscjeljenju i sreći i u tom trenutku oslobađam sliku i izlazim na scenu. Gotovo svakom prilikom netko me presretne i kaže kako su mu molitve uslišene. Metoda mentalnog filma. Kinezi kažu, slika vrijedi kao 1000 riječi.
Otac američke psihologije, William James, ukazuje na činjenicu da podsvijest nastoji materializirati svaku silu nastalu u svijesti i utemeljenu na vjeri. Prije više godina, dok sam bio na Srednjem zapadu, gdje sam u nekoliko država imao predavanja, umoran od putovanja, poželio sam imati stalno mjesto boravka, odakle bih bio sposoban pomagati onima kojima je pomoć potrebna. Putovanja su me stalno nekud vodila, ali me želja nije napuštala. Jedne večeri, u hotelu u državi Washington, opustio sam se na krevetu, pozornost oslobodio svih vanjskih utjecaja i mirno, pasivno zamislio da se obraćam velikom mnoštvu sljedećim riječima. Drago mi je da sam s vama, molio sam se za ovakvu idealnu priliku. U mislima, u svijesti sam vidio zamišljenu publiku i osjetio je kao potpuno stvarnu. Igrao sam ulogu glumca, dramatizirao mentalni film i osjetio silno zadovoljstvo što sam upravo takvu sliku unio u svoju podsvijest, uvjeren da će je ona na svoj način ostvariti. Probudivši se sljedećeg jutra, ispunio me snažan osjećaj mira i zadovoljstva da bih svega nakon nekoliko dana dobio brzoglas kojim me pozivaju da preuzmem vođenje organizacije na Srednjem zapadu. Poziv sam prihvatio i u novoj sredini izuzetno uživao nekoliko godina. Opisanu metodu mnogi poznaju i prihvaćaju, nazivajući ju metodom mentalnog filma. Iz brojnih pisama slušatelja mojih radioemisija saznajem da se pomoću ove tehnike postižu čudotvorni rezultati prilikom prodaje nekretnina. Stoga, predlažem svima koji se odluče prodati kuću ili zemlju, da prvo u mislima budu zadovoljni cijenom koju traže od mogućih kupaca. Zatim bi trebalo od beskrajne inteligencije zatražiti da im dovede kupca koji zaista želi kupiti to što nude i koji će njihovo dotadašnje vlasništvo nastaviti njegovati i razvijati. Nakon toga, trebali bi se potpuno opustiti i pasti u polusan, koji na najmanju mjeru svodi svaki misaoni napor. Na kraju, neka zamisle kako drže odgovarajuću svotu novaca u ruci, neka joj se raduju i prepuste se dubokom snu, osjećajući cjelokupan mentalni film koji su odigrali kao stvaran i prirodan. Mentalna predrasuda temeljena na vjeri zacijelo će dati očekivan rezultat. Bauduinova tehnika. Charles Bauduin je bio profesor na Rousseauovom institutu u Francuskoj. Također je bio i sjajan psihoterapeut i rukovoditelj istraživačke skupine u novoj iscijeliteljskoj školi u Nansiju. On je još 1910. godine smatrao da se ideje u podsvijest najbolje unose u stanju polusna, kada su svi tjelesni i umni napori svedeni na najmanju mjeru. Evo njegovog obrasca. Vrlo jednostavan način da se to učini, to jest da se podsvijest ispuni odgovarajućom mišlju, je da se ideja koja je predmet sugestije sažme u što gušći oblik, u što kraću rečenicu, koja se lako usjeca u pamćenje i da se zatim neprekidno ponavlja kao uspavanka. Prije nekoliko godina moja mlada poznanica je bila uvučena u dugotrajnu punu gorčine obiteljsku parnicu oko nasljedstva. Suprug joj je ostavio cjelokupno imanje, ali su se njegova djeca iz prethodnog braka ogorčeno borila da ponište oporuku. Nekako je saznala za Bauduinovu tehniku i evo što je učinila. Opustila se na krevetu, zapala u stanje polusna i sažela vlastite želje u rečenicu sastavljenu od svega 6 riječi koje se lako pamte. Sve je završeno prema nebeskom poretku. Ova fraza je za nju značila da će beskonačna inteligencija koja djeluje kroz njezinu podsvijest riješiti problem u skladu s načelom sklada i savršenstva. Isti je postupak ponavljala 10 večeri. Čvrsto i sa dubokim uvjerenjem ponavljala je svoje podsvijesti kako je
sve završeno prema nebeskom poretku, da bi zatim nastavila spavati normalnim snom. 11. dana ujutro probudila se sa osjećajem blagostanja i uvjerenja da je sve zaista završeno. Istog dana nazvao je odvjetnik i priopćio je da su njezini tužitelji spremni na izvansudski dogovor. Sklopljen je ugovor i njezine nevolje su bile završene. Tehnika sna. Kao što je već rečeno, padanjem u stanje pospanosti, polusna, svi tjelesni i umni napori svode se na minimum. Naime, u stanju sna svijest se gotovo gubi, dok neposredno prije nailaska sna i odmah nakon buđenja podsvijest uzima najveći zamah. Tada se potpuno gube negativne misli koje žele ukloniti želju i spriječiti podsvijest da ju prihvati. Pretpostavimo da se želite riješiti loše navike. Zauzmite udoban položaj, opustite tijelo i umirite se. Dopustite da vas obuzme polusan i upravo tada počnite lagano ponavljati kao da se uspavljujete. Oslobodio sam se te navike, mojim tijelom vlada sklad i spokoj. Ponavljajte tu rečenicu lagano 10 minuta na večer prije spavanja i ujutro nakon buđenja. Svakim ponavljanjem emocionalna se vrijednost vašeg mentalnog stava povećava. Ukoliko u svakidašnjici zapadnete u iskušenje da se vratite lošoj navici, ponovite sebi na glas navedenu rečenicu. Držite li se opisane metode, podsvijest će prihvatiti sugeriranu ideju i uslijedit će očekivan rezultat. Tehnika izražavanja zahvalnosti. U Bibliji Petar nas savjetuje da svoje zahtjeve objelodanimo slaveći Boga i izražavajući mu zahvalnost. Ova jednostavna metoda ponekad daje izuzetne rezultate. Zahvalno srce je uvijek blisko stvaralačkim silama svemira, kojemu u skladu sa kozmičkim zakonom akcije i reakcije upućuju odgovarajuću količinu pozitivne energije. Na primjer, otac obeća sinu da će mu kad diplomira kupiti automobil. Mladić još nije dobio automobil, ali je vrlo sretan, zahvalan i jednako veseo kao da je automobil već dobio. Siguran je da će otac ispuniti obećanje, te ga čak, iako objektivno svoj poklon još nije dobio, ispunjava osjećanje zahvalnosti. Zapravo ga je dobio, ali u mislima. Opisat ću na koji je način gospodin Brouk primijenio ovu tehniku i postigao izvanredne rezultate. Jednom prilikom je samom sebi rekao: neplaćeni računi se gomilaju, ostao sam bez posla, imam 3 djece, a ni dolara na bankovnom računu. Što da radim? Nakon toga je redovito svakog jutra i večeri puna 3 tjedna ponavljao riječi: hvala ti, Gospodine, za bogatstvo koje posjedujem. Pritom je uvijek bio opušten, miran i prepušten osjećaju duboke zahvalnosti. Zamišljao je da se obraća beskrajnoj inteligenciji unutar samog sebe, svjestan da tu stvaralačku silu nije u stanju vidjeti. Zapravo, gledao je pomoću svog duhovnog oka, pomoću svojih osjećaja, želja, stremljenja. Misao rođena u njegovom umu predstavljala je samu bit bogatstva kao takvog, neopterećenog prethodnim uvjetima bilo koje vrste. Neprestano ponavljajući hvala ti, Gospodine, uzdigao je svoje srce i um do stupnja potpunog prihvaćanja bitnosti. Kad god bi mu se vratile misli na strah, neimaštinu, siromaštvo i nevolje, ponovio bi iste riječi. Dobro je znao da će održi li po bilo koju cijenu stav zahvalnosti, njegov um jednostavno početi djelovati u skladu s idejom bogatstva. Tako se i dogodilo.
Nakon izvjesnog vremena i mnoštva na opisani način izgovorenih molitvi, gospodin Brouk je slučajno poslije punih 20 godina sreo svog bivšeg poslodavca, koji mu je ponudio izvanredan posao i povrh toga dao mu kredit od $500. Danas je gospodin Brouk potpredsjednik velike kompanije za koju radi. Nedavno mi je rekao: nikada neću zaboraviti čudo proizašlo iz "Hvala ti, gospodine". Zaista je ta rečenica učinila čudo u mom životu. Metoda pozitivne tvrdnje. Učinak koji će na čovjeka imati neka pozitivna tvrdnja umnogome ovisi o njegovom razumijevanju istinitosti i značenja stava da u molitvi nema svrhe pribjegavati praznom ponavljanju. Dakle, snaga tvrdnje leži u smišljenoj primjeni njezine biti. Evo primjera koji će ovo bolje objasniti. Dobivši zadatak da zbroji 3 i 3, učenik na ploči napiše kao rezultat 7. Učitelj na to sa matematičkom sigurnošću utvrdi da je 3 i 3 6. Shodno njegovoj tvrdnji, dječak promijeni i svoj račun na ploči. Treba imati na umu da nije učiteljeva tvrdnja učinila da 3 i 3 budu 6, jer je to matematički aksiom. Matematički aksiom je dakle naveo učenika da promijeni svoj rezultat. Slično tome, nije normalno biti bolestan, normalno je biti zdrav. Zdravlje je istina vašeg bića. Istupite li sa pozitivnom tvrdnjom o vlastitom zdravlju, skladu i spokojstvu i shvatite li da se radi o univerzalnim načelima vašeg bića, potpuno ćete izmijeniti negativne obrasce svoje podsvijesti. Rezultat istupanja sa pozitivnim tvrdnjama u postupku molitve zavisi od prihvaćanja životnih načela kao takvih, jer treba znati da postoji načelo matematičke točnosti, ali ne i pogreške. Postoji načelo istine, ali ne i nepoštenja. Postoji načelo mudrosti, ali ne i neznanja. Postoji načelo skladnosti, ali ne i nesloge. Postoji načelo zdravlja, ali ne i bolesti. I postoji načelo obilja, ali ne i siromaštva. Pisac je koristio načelo pozitivne tvrdnje radeći sa svojom sestrom, koja se trebala podvrći operaciji vađenja kamena iz žuči. Dijagnoza je postavljena na temelju ispitivanja krvi i rentgenskih snimki. Sestra se nalazila u Velikoj Britaniji, gotovo 10.000 km daleko od mene. Zamolila me da se molim za nju, što sam i učinio, jer umno načelo ne pozna vremensku ili prostornu razdvojenost. Beskrajna inteligencija je u svojoj cjelovitosti nazočna u svakoj točki istovremeno. Iz svog sam uma uklonio sve misli o sestrinim simptomima ili njezinoj tjelesnosti. Molitva se sastojala od sljedeće pozitivne tvrdnje. Ova molitva je namijenjena moje sestri Katarini. Katarina je opuštena, spokojna, uravnotežena, mirna i staložena. Iscijeliteljska umnost njezine podsvijesti, koja je stvorila njezino tijelo, sada pristupa preobraženju svake stanice, živca, tkiva, mišića i kosti njezinog bića, u skladu sa savršenim obrascem svih organa smještenih u njezinoj podsvijesti. Tiho i mirno svi poremećeni obrasci nestaju iz njezine podsvijesti i razlažu se, a vitalnost, cjelovitost i ljepota življenja lagano ispunjavaju svaki atom njezinog bića. Katarina se otvara prema iscijeliteljskim strujama koje poput rijeke teku kroz nju, vraćajući joj savršeno zdravlje, sklad i spokoj. Beskrajni ocean ljubavi i spokoja uklonio je sve poremećaje i neprijatne slike. Katarina je iscijeljena. Navedeni niz tvrdnji izgovarao sam nekoliko puta dnevno i nakon 2 tjedna ispitivanje kojemu je podvrgnuta moja sestra pokazalo je nevjerojatno iscjeljenje. Čak i rentgenski snimak je bio negativan.
Tvrditi znači reći da stvari stoje tako i tako. Ukoliko zadržite pozitivan misaoni stav prema stanju koje tvrdnjom iskazujete, bez obzira na sve moguće pokazatelje i dokaze da je stvarnost drukčija, molitva će biti uslišena. Misao može samo tvrditi, jer čak i u slučaju da nešto osporavate, zapravo samo tvrdite da postoji ono što osporavate. Ponavljanje pozitivne tvrdnje uz razumijevanje razloga zbog kojih se to tvrdi vodi svijest u stanje prihvaćanja tvrdnje kao potpune istine. Stoga, neprekidno ponavljajte životne istine sve dok vaša podsvijest ne počne reagirati na zadovoljavajući način. Metoda argumentiranog dokazivanja. Gore navedeni način dokazivanja upravo je onakav kakvim se i naziva. Zasniva se na postupku čiji je tvorac dr. Phineas Parkhurst Quimby iz države Maine. Dr. Quimby, začetnik pokreta duhovnog i misaonog iscjeljenja, živio i radio prije 100 godina. Knjigu Horacija Drezera pod naslovom Quimbyjev rukopis, objavljenu 1921. godine, možete naći u svakoj boljoj američkoj knjižnici. Knjiga sadrži niz novinskih isječaka posvećenih brojnim nevjerojatnim rezultatima u liječenju oboljelih metodom molitve. Quimby je imao čak znatno više uspjeha od Isusa, imajući u vidu činjenice iznijete u Bibliji. Ukratko, metoda argumentiranog dokazivanja se prema Quimbyju sastoji u duhovnom ubjeđivanju. Cilj je uvjeriti pacijenta, ali i samoga sebe, kako je bolest posljedica lažnog vjerovanja, besmislenog straha i negativnih misaonih obrazaca smještenih u podsvijesti. Najprije u vlastitom umu raščistite pojmove, a zatim uvjerite oboljelog da je nevolja prouzrokovana tjelesno izraženim poremećajem misaonih obrazaca. Drugim riječima, pogrešno vjerovanje u vanjske sile i vanjske uzroke pojavljuje se kao bolest i može se izmijeniti promjenom spomenutog misaonog obrasca. Osnovno je objasniti oboljelom da se iscjeljenje temelji na promjeni vjerovanja. Također, potrebno je istaknuti da podsvijest stvara tijelo i njegove organe, utuda dobro zna kako da ih izliječi, u stanju je to učiniti i upravo to i čini. U sudnici vlastitog uma dokazujete kako je bolest samo sjenka koju na pacijentovo tijelo baca temeljen na poremećenim oboljelim mentalnim predrasudama. Zatim posegnete li za svim poznatim dokazima iscijeliteljske moći smještene u oboljelom, izrecite presudu u korist pacijenta i oboljelog oslobađate uz pomoć prave vjere i duhovnog razumijevanja. Mentalni i duhovni dokazi koje pružate su neoborivi. Samo je jedan jedinstveni um u svemiru i sve ono što se zaista osjeti kao istinito